Kao što smo na samom početku ovog poglavlja i rekli, jedan od načina smanjivanja stresa je i promijeniti vlastito ponašanje. Pa tako umjesto emocijama usmjerenog suočavanja, odaberite problemu usmjereno suočavanje, o čemu smo upravo govorili vezano uz procjenu potencijalno stresne situacije. I na kraju možete naučiti tehnike relaksacije ili opuštanja. Naučiti i opustiti se je značajan dio programa za upravljanje stresom, jer je to jedan od mogućih načina gašenja ili ublažavanja stresnog odgovora organizma. Kratko ćemo opisati tri tehnike koje se mogu koristiti za učenje opuštanja. Prva je tehnika biološke povratne sprege ili biofeedback, koja se odnosi na voljno učenje kontrole fizioloških reakcija, koje su inače pod kontrolom autonomnog živčanog sustava, poput mišićne napetosti, krvnog tlaka ili tjelesne temperature, uz pomoć specijaliziranih aparata koji nam pružaju povratnu informaciju o tome što se u tijelu događa. Nakon otprilike 12 do 30 treninga uz pomoć biofeedback aparata, većina će osoba pokazati određenu uspješnost u relaksirajućem odgovoru. Opustiti se možemo i uz pomoć tehnike progresivne mišićne relaksacije. Ona uključuje prakticiranje zatezanja i opuštanja glavnih mišićnih grupa tijela do trenutka kad ste sposobni voljno opustiti bilo koje mišiće na tijelu. Naprimjer, možemo sad zajedno pokušati, stisnite jako svoje šake, dakle najjače što možete, i sada ih opustite. Skroz nek padnu ruke uz tijelo. Pretpostavljam da osjećate razliku. Po tom principu se i uvježbava ova tehnika koja se pokazuje vrlo učinkovitom u učenju opuštanja. I na kraju, naravno, relaksirati se možemo i uz pomoć još jedne tehnike koju smo opisali u petoj tematskoj cjelini kada smo govorili o svijesti. Radi se o tehnici meditacije, najčešće u kombinaciji s vježbama joge. Zato što meditacija uključuje odstranjivanje svih zabrinjavajućih ili stresnih razmišljanja, zamjenjujući ih smirujućim, može biti vrlo učinkovita metoda za smanjivanje stresa. Međutim, učenje korištenja meditacije zahtjeva oko 20 minuta vježbanja dnevno kroz mnogo tjedana, ali isplati se.